Moje ime je Tijana Debelić i dobrodošli u moj ured, kako ga ja volim zvati, prostor susreta, bliskosti i promjene. Danas smo ponovno ovdje kako bi odgovorili na vaša pitanja. Pitanja nastavljaju pristizati mnoga i ja vas ovim putem ponovno pozivam da nam nastavite pisati. Naravno, ne možemo odgovoriti na sva pitanja u jednom videu, pa ćemo se pozabaviti, pa rekli bismo, nekim krovnim temama iz susreta u susret, ali definitivno budite sigurni da ćemo u jednom trenutku, i ja obećajem da se trudim čim prije, odgovoriti na njih. Danas bih voljela da krenemo s jednom temom koja vjerujem da nam je svima jako bitna, a to su odnosi s drugim ljudima. Poslužimo se teorijom Abrahama Maslova. Abraham Maslow je, vjerujem mnogi od vas znate, stvorio jednu, rekli bismo, piramidu ljudskih potreba. U bazi te piramide nalaze se fiziološke potrebe, tako, one osnovne, primarne ih mi zovemo, poput jedenja, poput spavanja, poput seksualne reprodukcije i tako dalje. Onda, ako se popnemo kat više, govorimo o sigurnosti. Tako, mi ljudi imamo potrebu da se osjećamo sigurni, da nam neće netko ući u ured nepozvan ako ga mi ne pustimo unutra, da nam nitko neće otuđiti torbu dok šećemo po cesti, da ćemo sutra imati krov nad glavom kao i danas. Naravno, te potrebe, nažalost, nisu uvijek zadovoljene i upravo zato se mi u ovom današnjem svijetu često i osjećamo dosta nesigurno. Iznad toga se nalaze napokon ti odnosi o kojima pričam. Tako, ti odnosi nisu samo romantični, ti odnosi su obiteljski, ti odnosi su prijateljski, znači odnosi s drugim ljudima, potreba za bliskošću. Kad je iznad, nalazi se poštovanje, tako, potreba da poštujemo i da nas se poštuje, da na ovom svijetu imamo neki smisao, neko značenje, da nismo bezvrijedni i da to mi i drugi ljudi prepoznaju. I na samom vrhu te piramide nalazi se potreba za samoaktualizaciju. To je ono što mi danas kažemo osobni razvoj, tako, potreba da ostvarimo sebe, svoj puni potencijal. I sada, kad tako govorimo tako po katovima, ispada kao da su neke potrebe važnije od drugih ili primarnije, zato se neke potrebe zovu primarne, tako, neke sekundarne. No vjerujem da ćete se složiti sa mnom, možda sve ove potrebe koje smo nabrojali imaju neku istu vrijednost. Tako, ne možemo možda baš izabrati između toga da li nam je bitnije imati bitne odnose s drugim ljudima, bliske, ili da li ćemo imati krov nad glavom. Naravno, ako to dovedemo na bazično, tera, kako se kaže, možda u nekom trenutku ćemo reći da zaista bi nam najbitnije bilo imati krov nad glavom. Ali vjerujem da i tada bi nam falili drugi ljudi. Tada nam fali poštovanje i samopoštovanje i tada imamo potrebu stvoriti nešto više, dati nama i ovom životu smisao. Pa stoga možda ne bih rekla da su jedna bitnija od drugih, nego čisto da ćemo se danas pozabaviti jednim od tih katova, a koji je naravno povezan sa svima ostalima. I to su odnosi sa drugim ljudima. Odnosi s drugim ljudima, kao što smo rekli, mogu biti romantične prirode, ali mogu biti i prijateljske prirode. Mogu biti odnosi u zajednici, mogu biti odnosi u obitelji. Danas bih voljela da porazgovaramo o prijateljskim odnosima. O tome što to znači biti prijatelj, o tome koliko prijateljstvo je zaista bitno u našem životu i što se događa ukoliko nemamo prijatelja i nemamo bliskih odnosa. Ovdje čujemo jednu bitnu riječ, a to je prave prijatelje oko sebe. Čujemo i da je osoba, nažalost, izgubila dosta prijatelja i sve to čini da se osjeća prazna. Žao mi je da se tako osjećaš i svi vi koji se prepoznajete u ovom pitanju. Što je to uopće pravo prijateljstva? Što je to što mi očekujemo od prijateljstva? Mi ljudi od prijateljstva očekujemo nekoliko stvari, a to je možda prije svega neku lojalnost. Tako. Znači da nam je ta osoba lojalna u bilo kojem trenutku, što god da se desilo, da nas ne iznevjeri, da nas ne prevari. Ono što još mnogi od nas očekuju je iskrenost. Prijatelj je ona osoba koja iskreno kaže ono što bi trebala reći u određenom trenutku. I sad, iskrenost je bitna, ali isto tako moramo paziti kako nešto kažemo drugoj strani. Tako, da li je druga strana prijemljiva za to što želimo reći u tom trenutku.
i na koji način smo to izrekli. Jer se možemo biti iskreno ljubazni, a možemo biti iskreno veoma neljubazni i grubi. I naravno to onda utječe na prijateljstvo, ili ne, je tako. Ono što je još bitno za nama ljudima, kad kažemo pravo prijateljstvo, je tako, to je ono prijateljstvo u kojem provodimo vrijeme zajedno. To ne mora nužno značiti, je tako da je to puno vremena, pogotovo s godinama, je tako, nemamo više vremena kao prije, dolaze neke mnoge druge obaveze. Ali možemo reći da je to vrijeme koje moramo provesti kvalitetno sa tim prijateljima. Znači da nešto radimo zajedno, da imamo neke zajedničke interese, da dijelimo jedan komad života zajedno, rekli bismo, jedan dio puta zajedno. Ne? Taj dio puta u nama stvara onu bliskost, što je sljedeće, karakteristika prijateljstva za pravo prijateljstvo, koje nam omogućava, rekli bismo u narodu, da čak i šutimo jedan pored drugoga, a da ta šutnja ne bude neugodna. Kada govorimo o blizinama, nažalost, posebice sada u jeku je tako pandemije, upravo ti prijateljski odnosi su bili i jesu jako narušeni. No socijalna distanca od nas, ljudi koji smo socijalna bića, tako zahtijeva da budemo daleki jedni drugima. A to je za ljudsko biće sve samo nego moguće. I upravo to u ovom pitanju čujemo. Tako, osoba je izgubila u zadnje 2 godine dosta prijatelja. Sad, koji su razlozi da smo izgubili te prijatelje? Mnogi su. Ali ono što primjećujemo je da tragične iskustva, životne negativne okolnosti upravo testiraju odnose. Tako testiraju i prijateljstva. I tu opet dolazimo na ono ko je pravi prijatelj. Pravi prijatelj je onaj koji opstaje. Tako. Znači, prijateljstvo je pravo ono koje opstaje unatoč teškoćama i tragedijama. Upravo je to ono što mi od prijateljstva očekujemo. Tako da možda dala bih razmisliti, jesmo li zaista izgubili prijatelje? Ako smo izgubili nekoga ko nam je u teškoćama, možda okrenuo leđa. Nekoga ko je u neslaganjima oko, recimo možda ove teme, pandemije, odlučio da više ne želi biti s nama dobar. U redu, nećemo reći da su ti ljudi krivi ili pogrešni. Možemo jedino zaključiti što? Da smo kroz vrijeme saznali da možda i nismo toliko slični koliko smo mislili da jesmo. I tu možda dolazimo do još jedne karakteristike pravog prijateljstva. Često je to, imamo iste vrijednosti, da dijelimo neke iste vrijednosti. To ne znači da se moramo baviti nužno istim hobijem, je tako, ili nekim drugim interesom, što u konačnici ipak i stvara prijateljstvo. Je tako, mi češće se sprijateljimo s ljudima koji su nama slični. Ali vjerujem da i mnogi od vas, pa kao i ja u konačnici, imaju sigurno neke prijatelje koji možda im nisu toliko slični, tako karakterno ili nekim interesima i hobijima, ali dijele temeljne ljudske vrijednosti iste. A mi nemamo svi iste vrijednosti. Tako da definitivno teška vremena od nas zahtijevaju da počnemo živjeti prema našim temeljnim vrijednostima i tada možemo vidjeti da se, nažalost, između nas i onoga ko nam je bio prijatelj, te vrijednosti razilaze. Ja se ne bih složila ako prijateljstvo pukne, da ga nikad nije ni bilo. Ne? Rekla bih da je to još jedan od mitova o prijateljstvu. Iz razloga što se ljudi mijenjaju. Tako, ne nužno svi zadržavamo prijatelje cijeli život. Vjerujem da vi, a ja u konačnici dan danas imam jednu veoma dragu, ja bih čak rekla, jednu od najboljih prijateljica iz djetinjstva. No, mnoge druge prijatelje koje sam putem imala, putem smo se i razišli. Ne znači da je to nužno bila svađa, niti ikako neugodno iskustvo, jednostavno, kako kažemo, putevi nam se raziđu. Mora značiti da je ova osoba izgubila prijatelje zbog nekog neugodnog razloga. Možemo izgubiti prijatelje jer je to zbog bolesti, zbog smrti, ima mnogo drugih razloga, ali u svakom slučaju ono što je bitno i što bih ovdje htjela istaknuti je osjećaj praznine. Kako to zaliječiti? Kako se izboriti sa tom mišlju? Ono što je, rekla bih, bitno je sjesti sa sobom i porazmisliti, znači kao prvo i osnovno, jesu li to zaista pravi prijatelji, ti koji sam izgubila. Neki možda jesu, a neki sigurno nisu. I tada zapravo nam je život pomogao, jer nam je omogućio da na neki način se otarasimo iz svog života ljudi koji za nas možda nisu bili dobri i korisni, niti mi za njih. Napravio je čistku, ne? A dobro je povremeno napraviti čistku i to ne samo u ormaru ili kući, nego i eto u vlastitoj glavi pa i u odnosima s drugim ljudima. Sljedeće pitanje koje bi bilo dobro postaviti si je: postoji li oko mene netko ko bi mi možda mogao biti pravi prijatelj, a da ja toga nisam ni svjesna ili nisam ni svjestan?
Znate, isto kao i u ljubavi, je tako? Često mi ljudi ne vidimo one koji su nam uvijek tu. Ne? Nekako ih, pa rekli bismo, uzimamo zdravo za gotovo. Imamo neki prvi dojam o njima koji možda nije nužno pozitivan. Ili nisu nam sjeli na prvo, ili bave se nečim drugim i mislimo da nas nikad neće moći razumjeti. Ali vjerujem da ako se ikad desilo da ste pokušali pristupiti takvoj osobi, da je netko od vas sigurno stvorio jedno prekrasno prijateljstvo. Ja vam mogu iz osobnog iskustva reći da definitivno jesam i da ovih nekoliko prijateljstva bliskih koje imam i baš jesu sa ljudima koji u početku, pa neću reći da mi nisu legli, niti da su mi bili antipatični, ali ne bih nikad pomislila da će meni osobno biti toliko zanimljivi i da ćemo zapravo biti slični toliko u onim stvarima koje su bitne da budemo slični. Zato evo predlažem da se možda otvorite i da pokušate vidjeti u svojoj okolini ljude koje imate već i malo možda izabrati nekoga kome možete pristupiti, s kim možete možda pokušati iznova izgraditi prijateljstvo. Kažem izgraditi zato što je bitno reći kako se prijateljstvo gradi. Tako, prijateljstvo se gradi kroz vrijeme, kroz zajedničke trenutke, kroz dijeljenje sebe, kroz primanje druge osobe i to se sve radi postepeno. Mi ne možemo očekivati da ćemo danas do sutra s nekim izgraditi prijateljstva. Naravno, to smo mogli očekivati u 2., 3. razredu osnovne škole, ali u odrasloj dobi u prijateljstva treba puno više investirati da bi ona poprimila onaj svoj željeni oblik. No, nagrada koju onda dobivamo iz tih prijateljstva je da ona zaista onda budu ta prava prijateljstva. Uvijek me pogodi ovo, je li sebično nešto osjećati. Neki dan sam snimala novi podcast sa jednom sugovornicom i ponovno je izašla ta tema van. Ja nemam pravo, trebala bih biti sretna, imam skladnu obitelj, imam sve. Što je to na što mi imamo pravo? A mi imamo pravo na sve ono što osjećamo. Tako da, evo, prvo i osnovno, imaš pravo, imate pravo osjećati se onako kako se osjećate. Kako god to bilo u tom trenutku. Ako ono što osjećate tu, znači da imate pravo na to. Imam ja pravo na to. Biti nesretan zbog nedostatka prijatelja nije nimalo čudno. Prijateljstvo je još jedan od vrlo, rekli bismo, temeljnih odnosa na kojima počiva naša psihološka dobrobit. Mnoga istraživanja su potvrdila da je prijateljstvo upravo jedno od ključnih odnosa za psihološku dobrobit, za osjećaj zadovoljstva životom, za osjećaj ispunjenosti, za osjećaj da smo nekome bitni, tako? Za mogućnost dijeljenja i primanja podrške s drugim ljudima. Ljudi koji imaju bliske prijatelje, znači odnose sa bliskim prijateljima, puno lakše prolaze kroz stresne, teške životne situacije, zato što imaju podršku svog kruga. Tako da uopće zapravo ne čudi i ne smatram da je nimalo nebitno to što nemaš prijatelja. To jest što osjećaš da nemaš prijatelja. I sad, kako vjerovati da će doći bolje vrijeme u životu? Uvijek kažem, dajmo Bogu Božje, a caru carevo. Vjerovati je nešto što polaže nadu nešto izvan zemaljskog. Imati tu vjeru ukoliko je možemo imati. Vjerovati u Boga ili u bilo što drugo je za nas ogromno bogatstvo koje nam daje jednu, rekli bismo, neviđenu snagu da se izborimo sa mnogim životnim teškoćama i da idemo dalje, ne? Da kročimo unatoč tome što se događa. No ponekad možemo iskoristiti i neke zemaljske snage. Ukoliko nemamo vjeru, možemo možda pokušati ovdje i danas napraviti nešto da to promijenimo. Možemo pokušati napraviti neke male sitne koračiće da bi ovu promjenu koju želimo doživjeti ostvarili. Naravno, ne od danas do sutra, tako. Treba nam neko vrijeme, kao i za svaku promjenu. Ali definitivno, ukoliko se pokrenemo, moguće je doći do promjene koju toliko priželjkujemo. Pa sad, ja ne znam točno u ovom pitanju kako vjerovati da će doći bolje vrijeme u životu, o čemu se to točno radi, jer osoba nije napisala. Ali vjerujem da je povezana možda i s ovim prijateljima, vjerujem da je povezana sa ovom pandemijom, tako. Vjerujem da si ti i da ste vi koji se pronalazite u ovom pitanju još jedni od onih koji kažu vrago i sve ovo skupa, kad će to više proći. I sad, ajmo imati vjeru da će proći, a kako ćemo izgraditi, ajmo graditi danas. Ajmo se
okrenuti onome što imamo za početak. To je znači u ovom slučaju skladna obitelj, što je mnogo. I tako, mi unutar naše skladne obitelji opet imamo prijateljstva, jer prijateljstvo nije isključeno iz drugih odnosa. Mi možemo biti veliki prijatelji s nekim u našoj obitelji, isto kao što možemo biti prijatelji sa partnerom. Definitivno možemo i pokušati izgraditi nove prijateljske odnose. Možemo ih pokušati održavati putem, ajme, ovih digitalnih kanala kojima se već 2 godine neprestano služimo, pa zato vi gledate ovaj video. Nekako smo stalno već u kompjuterima, ali kažem, mi možda nemamo izbora trenutno. Jednim dijelom nemamo izbora, jednim dijelom moramo prihvatiti da je ovo što se događa, da se zaista događa. I to je možda onaj temeljni odgovor na ovo. Kako da vjerujem da će doći bolje vrijeme u životu? Prihvativši da se trenutno nalazimo u kiši. I onda nam ne treba dugo da shvatimo i da osvijestimo da će definitivno jednom doći opet sunce. Tako. Ako gledate danas u veljači ovaj video, zima je, ali opet će doći ljeto, opet će doći taj 37. I upravo ta svjesnost da nakon kiše dolazi sunce, da nakon proljeća dolazi ljeto, da crno ima bijelo, da noć ima dan, je tako, te suprotnosti nas mogu podsjetiti kako je neminovno da će jednom opet zasjati sunce i da će jednom opet doći bolja vremena. Moje pitanje je više, i gdje bih predložila da se usmjerite kako što kvalitetnije preživjeti ova vremena. Jer ako stalno gledamo negdje tamo, možemo se umoriti od čekanja. Kako napraviti ljepšim današnji dan? Kako iskoristiti ovaj trenutak? Što proživjeti danas i ovdje, tu gdje jesam? I evo, moja sugestija je upravo da se okrenete u ovaj trenutak. Što sad? Što napraviti u ovom trenutku? To ne moraju biti neke velike životne odluke. Dosta da su neke sitne, dosta je bilo što. I tako idem prošetati, idem nazvat nekog koga mi je stalo. Naučiti novi recept. Učenje novim stvarima, otvorenost novim iskustvima i približavanje drugim ljudima, jer mi danas govorimo o prijateljstvu, je ono što nas može izvući iz ovakvih situacija. Ako nemamo prijatelja, ne znači da ga više nikad nećemo imati. Naravno, nećemo imati sutra, ali ne znači da ne možemo pozvati na kavu onu djevojku s predavanja koja nam je jako simpatična ili onog kolegu koji sjedi 2 ureda dalje i eto koji je uvijek malo šutljiv, malo nam je čudan, nikad nam baš nije bio pretjerano zanimljiv, ne ide po tulumima, ali hej, zašto ne? Možda skuplja markice kao i vi ili nešto sasvim 14. Ne? Možda ćete upravo u toj osobi pronaći pravog prijatelja. Pa zato, otvorena uma, iskoristite danas ono što možete. Evo, moja sugestija je pokušati možda ovu kolegicu s posla, tako s kojom već izlazite na kavu. Jednom otvoriti temu o sebi. Podijelit ćete onoliko koliko se osjećate da možete podijeliti u tom trenutku. Tako, ne moramo odmah podijeliti sve. I ne moramo možda nužno ni reći nešto što je najintimnije naše. To je ono, recimo, isto nešto bitno za pravo prijateljstvo, pogotovo u odrasloj dobi. Znači, dijeljenje nekih intimnih sadržaja, nečeg o nama. No, mit prijateljstva je još jedan, evo baš kad sam prije spomenula mitove prijateljstva, da moramo sve dijeliti s nekim. Mi ne moramo sve dijeliti s nikim. Mi ne moramo sve dijeliti ni s vlastitim partnerom. I to što neke stvari ne dijelimo ne znači da lažemo. Jedna stvar je lagati, a sad će neko reći zatajiti. To nije zatajiti. To je sačuvati za sebe dijelove sebe koje nismo spremni podijeliti s nekime. Tako da i u prijateljstvu ne moramo nužno i tako baš sve dijeliti, a posebice to nije ni prikladno ako činimo prerano i prebrzo i previše. Vjerujem da možda i niste svi doživjeli, ali vjerujem da netko je, ja jesam osobno na fakultetu, jednu djevojku, upoznali smo se tek, znači prvi dan predavanja, bila mi je simpatična, ja njoj očito, i pozvala sam je nakon nekoliko dana k sebi na ručak. A ono što je ona učinila nakon toga je zapravo dramatično utjecalo na naše prijateljstvo, to jest ne stvaranje istoga, jer je napravila neke stvari koje nisu bile prikladne. Sama je rekla da će ostati taj dan kod mene, išla je spavati u moju sobu,
U jednom trenutku sam je našla kako se tušira u mojem kupatilu i briše se s mojim ručnikom bez da mi išta rekla. I tako je, mislim sad, da se razumijemo, nije ona napravila ništa toliko tragično, ne? Ali meni je zazvonio alarm i ja sam zaključila da je to osoba s kakvom ja ne želim biti prijatelj. Da se razumijemo, nismo se mi posvađale, mi smo ostali dalje kolegice s fakulteta, ali ja ju više nikad nisam pozvala doma. Ne? I sad, nego će reći da sam ja oblesava ili da sam ograničena. Slušajte, svi smo mi različiti, ja prihvaćam da su ljudi različiti, tako i da svatko ima jednu određenu dozu možda i zatvorenosti, je tako, ili otvorenosti koju treba poštivati, svatko od nas ima svoje vrijeme, ali definitivno vjerujem da za puno njih bi ovo bilo jedno pretjerano razotkrivanje, tako, ulaženje unutar nekih osobnih granica na samom početku odnosa. Tako da to definitivno ne možemo napraviti, ali ono što je bitno za jedan pravi prijateljski odnos je ipak dijeljenje i otvaranje. Tako da ako želite se s nekim sprijateljiti, moja vam je sugestija da podijelite nešto osobno s tom osobom. Na taj način ona će se osjetiti vama bliskija. I vrlo vjerovatno će i sama onda biti ponukana i osjetit će se slobodnom podijeliti nešto vlastito sa vama. Mi možemo čekati da druga osoba krene prva, naravno da možemo, u životu uvijek možemo čekati da drugi nešto naprave prvi, ali možemo i uhvatiti konce svojih života svojim rukama i pokušati nešto napraviti sami. Znači pokušati mi malo prodrmati, kako se kaže, pokrenuti taj odnos. Sad, vidjet ćete gdje će to, da će leći, kako se kaže, sjemena ploda na plodnu zemlju ili neće. Kako će ta osoba reagirati, ja ne znam. Ali obzirom da sam shvatila da vi ponekad ipak izlazite, znači povremeno, to se više puta dogodilo sa tom osobom na kavu, pretpostavljam da je ta kolegica zanimljiva i pretpostavljam da ne izlazi s vama na kavu zato što nema ni s kim drugim. Tako da evo, moj savjet je da polako s njom pokušate taj odnos prenijeti, donijeti na neku višu razinu. To ne znači da ćete preksutra imati cijelo društvo, ali to je jedan korak ka jednom bogatijem društvenom životu. Nitko ne garantira da vas ona, ne znam, za mjesec dana neće pozvati na neki svoj rođendan ili prijateljsku zabavu, a zapravo vrlo je moguće da će se upravo to dogoditi. Onda ćete polako upoznati neke njezine prijatelje. I vaš prijateljski krug će se zapravo tako početi i širiti. U odraslim godinama naravno to ide sporije, ali hrabro i dan po dan. Ako se sjećate, prije sam rekla da mi odrasli jako puno očekujemo od prijateljstva. Tako. Puno više nego li djeca. Zakompliciramo sve to skupa. Da li je u redu očekivati od prijatelja da nam bude terapeut? Sad neko će reći, pa naravno, prijatelji su da budu u nevolji. Ne? Naravno, da ne budu u nevolji i u sreći, to ću isto naglasiti. Ali da budu u nevolji. Ali to nisu terapeuti. Sad, ono što nam je bitno razlikovati i što upravo i radi problem gospodinu, je činjenica da previše možda investiramo u neki odnos, da ga, rekli bismo, preplavimo nekim zahtjevima koji možda nisu realni, koji su, evo, ajme, bili održivi 20 godina, što je zapravo jako, jako puno, no koji su se u jednom trenutku urušili. I što sad? Ne? Ali mogli bismo ovo povezati s bilući. Ovo je kao da se jedan ljubavni odnos rušio. Tako je, prijateljski odnos nije nimalo ništa manje bitan od jednog romantičnog odnosa. I to je ono što ne možemo zaboraviti također. Tako da nisu prijatelji manje bitni. Ne? Kako se s tim nositi? Pa prvenstveno možda osvijestiti da smo možda previše očekivali od tog odnosa. Tako, znači zapitati se, je li u redu od mene da od prijateljice ili od prijatelja očekujem da bude moj terapeut? Je li u redu da od prijatelja ili prijateljice očekujem da je uvijek tu kad meni treba? Je li u redu od mene kao prijatelja ili prijateljice da očekujem da će moj prijatelj ili prijateljica uvijek imati razumijevanje za mene? Tako. Kad god idemo u ove neke ekstremne malo varijante, uvidjet ćemo da zapravo smo možda malo pretjerali. To što je to neko vrijeme išlo, što smo imali prijatelja koji uvijek rekao da, što smo imali prijatelja koji smo mogli zvati u svako doba dana i noći i koji uvijek se nacrtao tu, to jednostavno vremenom postane neodrživo. Zato što nadajmo se druga strana razvije vlastito neko samopoštovanje i ja pa kaže ponekad i ne, a ne uvijek da. Zato što druga strana možda osmi obitelj pa više nema vremena
koje je imala prije, ili se zaposli pa nema više vrijeme koje je imala prije, ili eto upiše neki tečaj, neku edukaciju, krene nekim vlastitim razvojnim putem, sjetimo se one pete, je tako, potrebe, znači vrha piramide, samorazvoj, gdje želi ići dalje, i onda takvi ekstremni odnosi jednostavno više ne prihvaćaju ništa što nije kompletno. Ne? Rekli bismo kao i ljubavi koje nisu strastvene, uzmi, drž, ne daj, svađe, mržnja, ljubav. Znači ono što je možda ključ ovdje i što je možda super prilika tebi koji si poslao ovo pitanje i svima koji evo su možda sebe negdje pronašli u ovom problemu o kojem pričamo, je zapravo razmisliti o tome što je prijateljstvo. Što ja očekujem od prijateljstva? Da li zaista ta osoba meni mora davati sve svoje slobodno vrijeme, sve svoje misli, sve svoje jadikovke u konačnici? Da li moramo biti toliko prožeti ili smo mi dvije individue koje imaju pravo imati vlastiti život i koje koračaju svojim putem, tako, ali idu jedna uz drugu. Ne? Ima onaj predivan citat od Camilla: nemoj hodati ispred mene, možda te neću slijediti, nemoj hodati iza mene, možda te neću voditi, koračaj pored mene i budi mi prijatelj. Pa možda upravo u tom smjeru bi išao moj odgovor na ovo pitanje, a to je kako da se nosim. Užasno mi nedostaje. Vjerujem da ti nedostaje, jako mi je žao. Vjerujem da ovo proživljavaš kao gubitak, kao da je osoba na neki način čak i umrla. Tako, kada prekinu se odnosi ljubavni i prijateljski, i zaista ostanemo sami, to je projava gubitka. Kako da prihvatim upravo kao priliku da i ti s njom, također ako i ona to želi, ili s nekim drugim izgradiš jedno, rekli bismo, možda malo zdraviji oblik prijateljstva. Prijateljstvo u kojem dozvoljavaš drugoj strani da ponekad nema potrebu dijeliti s tobom sve svoje, da ponekad ne želi da uđeš u sve njezine sfere i da u konačnici ti da priliku da možda se prijateljstvo ne svodi samo na međusobnu terapiju, nego i na slavljenje zajedničkih trenutaka sreće. Pa možda evo upravo prvi korak bi bio izgradnje tog novog prijateljstva s njom, je da se s njom proveseliš zbog puta koje je odlučila izabrati, zbog promjene koju je unijela u svoj život. I možda upravo ako se veseliš njezinoj promjeni, ona će te odmah obje ručke prihvatiti natrag u svoj život. Napominjem to veselice zajedno jer, znate, mi često govorimo na muci se prijatelji poznaju, tako ima puno nekih poslovica i uzrečica i citata, ali prijateljstvo se poznaje u radosti. Vjerujem da svako od vas je doživio da ponekad je imao snažno prijateljstvo u teškoćama ili da je tu prijatelj uvijek tu ili prijateljica kada mu se žalite, ali kada podijelite s njime neku lijepu vijest, kao da se više ne raduje, kao da pokušava da se vratiti onaj grč od prije, kao da pokušava ponovno neke probleme isplive na površinu. Ne? Da li je to prijateljstvo? Da li je ta osoba vama pravi prijatelj? Ili meni? Pa zapravo nije, je tako, jer pravi prijatelj je onaj koji će zajedno plakati sa nama, ali pravi prijatelj je onaj koji će prvi doletiti i slaviti s nama sve naše pobjede i sve naše lijepe trenutke. Tako da okružimo se i takvim ljudima. A vi pretvorite svoj odnos s prijateljicom na jednu novu razinu i dodajte mu ovu komponentu dijeljenja zajedničke sreće. Ja se zahvaljujem na ovom prekrasnom pitanju koje vjerujem da mlađi dio vas koji gledate ovaj video osjeća iznimno svoj. Ja u terapiji imam dosta studenata i definitivno kroz ove 2 godine mislim da si sažela sve ono što oni osjećaju. Ovo vrijeme u kojem mi živimo danas je jedno nenormalno vrijeme, rekla bih, jedno ludo vrijeme. Vrijeme koje od nas traži socijalnu distancu. I ja ću 100 puta još podcrtati tu rečenicu koliko je kriva, jer mi smo socijalna bića i mi ne smijemo držati socijalnu distancu s drugim ljudima. Jedino što mi možemo držati s drugim ljudima je fizičku distancu. I nažalost,
I ta fizička distanca je opet dovela do socijalne distance. Zašto? Ljudi se boje. Ljudi se boje izaći jedni s drugima, ljudi se boje zagrliti na cesti, ljudi se boje dati si ruku. I sad, i sama sam majka, ne? I to male curice koja je došla pred nekoliko mjeseci na ovaj svijet. Trudnoću sam isto tako ponijela i provela u ovom ludom svijetu. I mogu priznati otvoreno, ja to ne skrivam, da i meni samo je teško tako naći se, evo neki dan baš sam se srela u šetnji s prijateljicom i došli smo do toga da se bojimo zagrliti. I sad neko će reći pa da, pa bravo, pa vi ste odgovorni, tako to treba. U redu, ja jesam odgovorna što se tiče prijenosa koronavirusa, ali ja sam čovjek i kao čovjeka ta misao me plaši, kao čovjeka ta misao me udaljava, kao čovjeka ta misao me boli, teška mi je. I vjerujem da je svakom od vas koji takve misli, takve osjećaje proživljavate, koji u konačnici se družite s tim ljudima koji vjerujem imaju iste takve misli, tako? Svima nama je teško, svi smo mi u ovom sosu. Posebice su u ovom sosu mladi. Evo, ova studentica, 2. godina fakulteta. I ne samo ona, kažem, svi oni studenti s kojima radim u ovom razdoblju, upravo ovo proživljavaju što ti proživljavaš. Naravno da motivacija opada. Pa stalno slušate predavanja online. Ne? I ono malo što odete, ako odete na faks, mislim, maske, svi smo udaljeni. Taj svijet nije za nas. Djeca koji odrastaju u ovom svijetu, naravno da će njima sve to biti drugačije. Tako? Ali mi koji smo poznavali neki drugčiji svijet, ovo je za nas strašno. I naravno da mi to provodimo iz odgovornosti da se jedna bolest koja je nova među nama ne bi širila. Ili da bi se širila što sporije, što manje. Barem se trudimo da se to ne desi. I mislim da je prvi korak za vlastito izlječenje kao društvo je da priznamo sebi da ovo zaista nije normalno. Da mi možemo ovo trpiti, kao što se trpi rat, kao što se trpi glad, ako se vratimo one fiziološke potrebe sigurnosti, mi možemo to trpiti. Možemo to trpiti neko vrijeme, tako. Možemo se naučiti živjeti s tim. Neki dan smo obilježavali holokaust i mnogi su preživjeli koncentracione logore. Kako su izašli iz njih, pitanje je. Ima jedan psiholog koji se zove Viktor Frankl, koji je stvorio jedan poseban pravac terapijski i koji je upravo mu pomogao da se izvuče iz koncentracionog logora. On je preživio sve to skupa i mentalno i emocionalno, ali ne možemo reći da nije ostao krhnut, je tako, kao što nismo ni mi. E sad, kako se izliječiti svega ovoga? Mi u ovome svemu moramo dati prvenstveno neki smisao. Mi ovo sve moramo negdje posložiti u našu priču o nama, u našu priču o životu, kao i bilo koju drugu tragediju, bilo koju drugu traumu. I tome ćemo se isto, ovom temom traume ćemo se pozabaviti u jednom od sljedećih naših susreta. Mi moramo dati ime, moramo je negdje staviti. Moramo je nekako zaliječiti. A to možemo najbolje uz pomoć drugih. Si na 2. godini faksa. To su one, ja kažem, početne odrasle godine. I tu je ono gdje mi zakompliciramo sebe. Ne? Na lijep i na težak način. Tu se razvijamo kao ličnosti. Tu baš nastaje pravi razvoj ličnosti. Tako, tu zato nastaje i poremećaj ličnosti, da je tada i dijagnosticiramo, ali tada mi postajemo oni koji jesmo. I to je nešto predivno. Nažalost, na tom putu, kao što sam rekla, neke ljude ćemo izgubiti. I to ne znači nužno da ta prijateljstva nisu bila bitna. Jesu. Ona su bila bitna i postojala su tamo gdje im je bilo mjesto, u tom životnom trenutku. Ako sada osjećaš da se od tih ljudi udaljavaš, probaj, molim te, približiti se onim ljudima koje osjećaš bližima. I ne mora ih biti 1000. Znate, mi smo malo pobrkali lončiće danas. Malo previše prijatelja imamo. Vjerujem da je Facebook uništio pojam prijateljstva. Ne? To nisu prijatelji, to su kontakti. Ne nužno nije ovaj presjek od društvenim mrežama, ali definitivno smatram da je pojam prijateljstva uništeno od strane Facebooka. Jer to nisu prijatelji. I to što ih tamo imamo 500 ili 1000, to nije moguće. Tako da imamo toliko prijatelja, ta prijateljstva bi bila katastrofalna. Jer za prijateljstvo treba vremena, ljudi moji. Znači, mi za prijateljstvo trebamo vrijeme. Mi ne možemo imati vrijeme za 500 ljudi. Ne možemo imati vrijeme ni za 20 ljudi. Ako neko od vas ima, svaka vam čast. Ali vjerujem da onda sigurno nema ni obitelj, niti gdje volontira i ne radi 8 sati, 10, 12 ili više na dan, je tako. Znači, ako mi imamo bogat život, mi nemamo vremena za 30 ljudi. Kako? Ne?
Možemo imati vrijeme za površne odnose, to definitivno imamo vrijeme i to je ono što danas malo brkamo pojmove, su poznanici i prijatelji. Ako imate jednog prijatelja, imate puno. Ako imate dva, vi ste bogati. Tako da možda bi bilo bitno malo i razmisliti o tome koliko nam prijatelja treba i da li se možemo zadovoljiti da imamo manji broj prijatelja, a veći broj poznanika. Jer to je ono što zapravo od nas dob traži. Kako rastemo, mi shvaćamo da su te ekipe o kojima ti pričaš društva. To su društva s kojima se izlazi. Društvo sa faksa, društvo iz ulice, ekipa sa keramičkog, ekipa sa odbojke, tako. I sve su to ekipe. Ne? Nisu one manje bitne. Da se razumijemo, jako je bitno biti povezan u zajednici, imati kvalitetne odnose s drugim ljudima. No ne znači da svi oni moraju biti naši prijatelji. Prijatelje imamo malo i za te odnose odvojimo svoje vrijeme. Sad, sigurna sam da u tom krugu ljudi zasigurno postoji jedna osoba koja ti može biti prijatelj. I moj prijedlog je da usmjeriš svoju energiju prema toj osobi. Ako je nema, da ju počneš tražiti, tako da se upišeš na tečaj, evo rekla si na trening da si se upisala u teretanu. Zašto ne? Tamo će možda biti neka osoba koja će ti u početku biti simpa, pa će ti početi izlaziti povremeno, tako. I naravno, u svim tim odnosima se mogu poštivati i neke tako mjere. Mi ne moramo se u konačnici, nažalost, uvijek grliti i ljubiti s nekim koga sretnemo. To što se nalazimo na 1,5 metra jedan od drugoga ne znači da se manje volimo. Boli nas, teško nam je, ali ne znači da se manje volimo. Ne znači da ne možemo imati kvalitetan, bliski odnos sa tom osobom. A u konačnici opet, pa nekog ćete im morat zagrliti. S nekim ljudima riskiramo. Ali nećemo riskirati s njih 50. Zato riskiramo s obitelji, tako i riskiramo sa prijateljima. Pa u konačnici ja tu prijateljicu, jer mi je zaista prijateljica, zagrlila sam je taj dan. Ali to ne znači da ću otići u kafić na večer pa ću zagrliti njih 45 drugih. Tako. Jer to nisu moji prijatelji, to su moji poznanici. Vjerujem da je tako i za vas. Evo, s ovom mišlju bih voljela zaključiti današnji video. Kako možda zaista prijateljstvo je nešto toliko bogato da ga ne moramo dijeliti sa stotinama drugih ljudi. Isto kao što izaberemo romantičnog partnera ili partnericu, tako, isto toliko ne moramo imati 10 prijatelja. Možda je nekad dovoljno imati jednog. Jedan kvalitetan odnos puno je više od 10 površnih. Ovo drugo su poznanici, ovo drugo su ljudi iz naše zajednice s kojima gradimo neke druge isto kvalitetne odnose i bitno da ih imamo, da imamo podršku i da pružamo podršku, ali definitivno prijateljstvo je nešto što ne možemo očekivati da će se desiti od danas do sutra, nešto što moramo investirati svoje vrijeme, svoje strahove, svoje želje, odnos u kojem dijelimo ono što osjećamo da smo spremni podijeliti i u kojem primamo ono što u tom trenutku osjećamo da smo spremni primiti. Želim vam divan dan i želim vam da u ovom životu pronađete jednog dobrog prijatelja. A ako ih pronađete više, smatrajte se bogatima. Do sljedećeg susreta. Svako dobro želim.